Danas je na središnjem Požeškom trgu otvoren Ured za europske integracije grada Požege. Cilj osnivanja ureda je pomoć gradu, poduzetnicima i udrugama pri pisanju te apliciranju projekata za fondove Europske unije. Za sada sam izuzetno zadovoljan načinom na koji smo krenuli u pripremi određenih gradskih projekata koje se vežu za ono što smo posjetili i razgovarali, a dakle to je i muzej, to je i gradska knjižnica i čitaonica, to su i neki drugi projekti na razini grada. I mislim da će se svi uvjeriti da ovo ima smisao i da je potrebno za grad Požegu. Gradonačelnik Požege ističe kako je za uređenje prostora utrošeno 120.000 kuna. U uredu je trenutno zaposlena jedna osoba, a do kraja godine svoje vještine moći će pokazati i vježbenici. Neferović kaže kako će, ako bude bilo potrebno, zaposliti dodatne djelatnike. Ono što je posebno meni drago da se kroz posljednjih dva mjeseca javilo puno mladih ljudi koji su čuli da mi sa uredom smo praktički prvim potezom krenuli ovdje u realizaciju, zainteresirani da sudjeluju u radu. Dakle, mi objektivno ne možemo sve u ovom trenutku zaposliti, bilo bi pretencijozno reći da će oni dobiti posao kroz 6 mjeseci u gradu. Ali oni su se zainteresirali i pozivam ih da dođu, da kroz jedno volontiranje se nametnu svojim znanjem i svojom aktivnošću i onda zapravo pokažu da i oni mogu u perspektivi očekivati posao u ovom uredu. Iako je ured službeno otvoren danas, doznajemo kako su 4 projekta već prijavljena u Ministarstvu kulture. Voditelj Marko Šostar objašnjava kako je riječ o prijavama za gradski muzej, knjižnicu i čitaonicu, Trg Svete Terezije, te spomenik fra Luki i Brišimoviću. Osim toga, prijavili smo i 2 IPA projekta u međuvremenu, a naravno jedan od njih je usmjeren bio ka socijalnim isključenim i invalidnim osobama, gdje planiramo ići na jedan centar za rehabilitaciju ovdje u Požegi, kao što je primjer i ostalih gradova, većih, pogotovo Zagreba. Šostar otkriva kako je u tijeku izrada brojnih manjih projekata, ali i priprema dokumentacije za veće infrastrukturne projekte. U izradi će sudjelovati i poljoprivredni te prehrambeno-tehnološki fakulteti iz Osijeka, čiji su dekani danas s gradom Požegom potpisali sporazum o suradnji. Mislim da je svima jasno da naši resursi u gradu Požegi postoje, međutim pitanje je koliko smo jaki s kapacitetima po pitanju znanja i po pitanju onoga što treba se u ovoj sredini. U svakom slučaju ne stidimo se priznat realnog trenutka u kojem živimo i ne stidimo se priznat da nam treba i tuđe znanje i tuđe ideje. Na tragu toga ova suradnja je prvi korak, ja se nadam da će se vrlo brzo i vidjeti. Dekan Prehrambeno-tehnološkog fakulteta Drago Šubarić ističe kako je njihova ustanova već duže vrijeme prisutna u Požegi. Naime, mi sudjelujemo u razvoju pojedinih gospodarskih subjekata u ovom kraju, prije svega Zvečeva. Sudjelovali smo i u radu veleučilišta u Požegi, nadamo se da će i ta priča kroz budući period biti obnovljena. Dekan Poljoprivrednog fakulteta Vladimir Guberac ističe kako njihovo sveučilište nosi najveći broj znanstveno-istraživačkih projekata te da imaju bogato iskustvo. Mislimo da oba fakulteta ovdje, zahvaljujući kadru kojeg imaju, iskustvu kojeg već imamo s tim projektima i povlačenjem sredstava iz europskih fondova, da zaista možemo surađivati na obostrano zadovoljstvo. Ja vjerujem da će to tako biti, odnosno siguran sam. Gradonačelnik Požege Vedran Neferović zaključio je kako će znanje stručnjaka s osječkih fakulteta pomoći pri afirmiranju poslovno-prehrambeno-poljoprivredne zone za koju bi se uskoro trebao usvojiti plan.